Dame i gospodo, i pošto je puno predstavnika vlasti, ja ću reći dragi prijatelji. Drago mi je da evo imam danas priliku da se obratim ovom skupu. Sajamske aktivnosti su u velikom dijelu regiona u krizi. Moderni oblici komunikacije su ovakve manifestacije doveli zaista u značajne krize. Ali ovaj ovdje, sajam u Mostaru, očito nije u krizi, već je sajam koji napreduje, iz godine u godinu biva sve veći i u tom smislu organizatorima zaista želim dati istinsku podršku i zahvalnost što se ovakva manifestacija uopšte održava. Ogromno je zadovoljstvo danas u Mostaru imati ključne ljude Crne Gore, Srbije i Hrvatske i da zajedno razgovaramo u jednoj opuštenoj i vrlo prijateljskoj atmosferi o stanju u regionu, da učinimo što možemo na jačanju infrastrukture, boljem povezivanju naroda, a bolja infrastruktura znači i bolje uslove za privredu, za privrednike, ljude koji investiraju i otvaraju radna mjesta. Zajednički tome treba da damo doprinos, jer to jeste sadržaj onoga što bi svi zajedno morali da radi. Mostar također kao grad može biti ponosan na ovakvu manifestaciju. Mostar je danas na neki način središte cijele regije i Mostar jeste grad koji zaslužuje da bude jedan od ključnih simbola i po svom kulturološkom, ali i po svom privrednom značaju. Meni je posebno drago što je ovaj put Hrvatska zemlja partner, Hrvatska kao zemlja koja je unutar Europske unije i koja snažno podržava svoje susjede na njihovom putu. I uvjeren sam da će ovo biti jedan lijep događaj i zato sa zadovoljstvom evo, proglašavam ovaj 20. Međunarodni sajam privrede ovdje u Mostaru otvorenim. Živjeli!